medijski je uzdrmala objava snimke davnog govora sadašnjeg predsjednika Hrvatske Stjepana Mesića. Portal Index.hr objavio je kasno poslijepodne snimku, vjerojatno s početka 90-ih, na kojoj predsjednik proglašenje i priznavanje NDH naziva hrvatskom pobjedom. Toliko različito od njegovih istupa o toj temi svih ovih godina. U drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su dva puta pobjedili. I mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde vidite kleknuti Jasenovac, klekni dolje. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo dva puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile Osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima. Ni uz najbolju volju takvoga govora ne mogu sjetiti. Riječ je o navodno autentičnom poluminutnom ulomku iz govora što sam ga ja i opet navodno održao početkom 90-ih godina. U tome vrlo kratkom insertu, ponovo kažem, navodno autentičnome. Dakle, još jedno, navodno autentičnome. Ne isključuje mogućnost da sam u ono vrijeme, pri tome imam na umu povijesni kontekst, doista tako nešto i rekao. Objavljivanje tih 30 sekundi snimljenih ne zna se kada i ne zna se gdje. Hvala vam. Bosnom i Hercegovinom da i ne rastavlja od nas, da smo svi skupa povraća.
i da budemo ko braća. Neka mu bude puno hvala i želimo mu sve najbolje. Iako je bio zadnji predsjednik Jugoslavije, jednu malu pomoć, ja bih poklonio to, on može samo vidjeti, ne bih vam htio najaviti. Puno mu hvala. Hvala gospodinu Grubišiću, ja bih sam pozva doktora Bosića, on ima nešto prije gospodina. Gospodine predsjedniče, mi HDZ-ovci radimo i ne pričamo puno, ali večeras sam dobio izazov. Ja vam predajem ček od 100.000 dolara u ime svih Hrvata za Hrvatski nacionalni fond. Izvolite. Živjeti.